stane ci to za ruku. E vidiš sad što ti je kanjon, a? Kanjon ti je, to je ovaj jedno brdo i drugo brdo. I to ti je 1000 metara ta visina. Između rijeke gore i ovih stijena. Tata, neće malo ne dalje. Molim? Mama! Toši! Samo tu napraviti. Sada ćemo tu pitati ovo dečko da naslika. Čekaj, Roš. Niki, makne se samo metra dva od metra druga, tu ostane. Okay. E, ljubavi, ovo je pogled koji si mi htjeli.